Vrijeme je za nove glazbene vijesti CMC televizije. Premijera spota Kad te ugledam izvodi mjesni odbor. Kolonija s novom erom oduševila obožavatelje. Bliži se koncert Nene Belana na Šalati. Premijera spota Godine ukradene izvodi Dario Botić. Kad me pitaš ti koliko love na računu je ljubavi, pa se svađamo, beštimamo materaca, sve se urlamo, pa se pitanja koji opće sam se džavao ženi. Seksa, evo to ti znači brak, mala plaća, visok tlak. Kad te ugledam, odmah mi je propad cijeli dan, navikli smo mi živit u balunu kaj i drugi svi. Kad se svađamo, veštimamo materaca, sve se urlamo, pa sam sritan šta tebe tako sano ženi. Seksa, evo to ti znači brak, mala plaća, visok tlak. Premalo pivi, ja sam neksa, na pustom otoku bez seksa, evo to ti znači brak, mala plaća, visok tlak. Uoči priprema za odlazak u Vodice, Kolonija je kao i uvijek pronašla vremena za druženje s obožavateljima. Tako je u novoj ploči organizirano potpisivanje albuma Nova era, novog uratka kreativnog Borisa Đurđevića, koje je objavljeno 1. lipnja. Ja sam se već naviknuo na ovo. Vjerujem da je Ivan i ovo sad, koji je ovo prvi put u životu? Prvi put, definitivno. Pa da, prvi put. Ja sam sretan zbog nje. Zato što ja mislim da ona sad u jednom vrlo kratkom roku od godinu dana ima svoje prave obožavatelje koji dolaze, evo žene kažu, govore da lijepo pjeva, da lijepo izgleda. To je, kad ti žena da kompliment, to je to. Je, stvarno. A ne, stvarno, čitaš ovako komentare malo i šalju ti ljudi, mi šalju mi u inbox poruke svakakve i to, ono, podrška, sve super. Ali te kad ti nekako dođu ovako blizu, onda nekako to osjetiš još više, stvarno je poseban osjećaj. Kao što su strpljivo čekali u redu da i njihov primjerak albuma bude potpisan, tako su strpljivo čekali i dugo najavljivani album, a čekanje se itekako isplatilo. Zašto volim Koloniju?
Pa zato što su originalni i što u svakoj njihovoj pjesmi se osjeća baš da pjevaju, evo, sa srcem i baš pjevaju sa dušom. Što kažete na novu eru i ove pjesme koje smo imali prilike čuti prije izlaska albuma? Fenomenalno, sve mi se sviđa, drago mi je da je nekakav mali pomak se napravio, da je glazba ostala ista, to što se promijenila pjevačica se apsolutno ništa ne mijenja u odnosu moje ljubavi prema glazbi prema Koloniji. Samo naprijed. Volim njihove pjesme, ali gledala sam u Petko show u Ivanu prvi put, oduševljena sam kako pjeva, ali me fasciniralo kako svaku riječ koju pjeva dobro izgovori. I inače su mi pjesme od Borisa fantastične i sviđaju mi se. Zato sam mi došla po CD, to je za mog unuka i za sina koji žive u Španjolskoj. Zašto ti voliš Koloniju? Zato što su jedinstveni i sa novom pjevačicom su još bolji. Volim njihove pjesme od uvijek i eto, jednostavno zavoljela sam i preko pjesama, divni su prema fanovima. Pa nova era je definitivno novi početak Kolonije. Najdraža mi je pjesma Zumbuli i nadam se da će uskoro video spot izaći. I svaka pjesma ima tu neku svoju energiju. Svi nešto hvale. Imamo jedan problem, znači svakom je neka druga pisala. Da. Najbolja, sad mi ne znamo više šta bi izbacili sljedeće. Da, teška je odluka. Evo, da. Idemo sutra na sastanak sa redateljem, našim Darijem Radosinom za spot, a uopće ne znamo koju pjesmu ćemo, toliko ih ima, ne? Tako da sutra ćemo se malo konzultirati s njim i malo poslušati glas naroda pa ćemo vidjeti. Ali definitivno imamo jako puno pjesama koje će biti singli. Jedna od njih je i Miris parfema, koji će Kolonija izvesti na 10. CMC festivalu u Vodicama ovog vikenda. Za vrijeme boravka u Vodicama dvojac će snimati video spot za aktualni singl. Spot će u biti, imat ćemo kamermana koji će s nama provesti jedan taj dan, ajmo reći, u Vodicama. Malo ćemo, vodit ćemo ga svugdje sa sobom, na janjetinu, na prasetinu. Na sve. Noćni izlazak, da. Sve. Tako da, mislim da će biti to zanimljivo. Evo, to za mene je to eto, prvi put da radim nešto tako i mislim da će to baš biti zanimljivo. Jedan ovako zanimljiv i zabavan reportažni spot za pjesmu Miris parfema. Evo, nismo imali baš neku ideju kako napraviti taj spot, ali evo, u zadnji tren nam se to palo na pamet. Da. Da, kad smo već tamo, da ono ima toliko događanja na CMC-u, tako da evo, to ćemo napraviti. Jedno od događanja je i veliki koncert kojeg će Kolonija održati ove subote nakon revijalnog dijela CMC festivala. Zanimalo nas je kako teku pripreme za put. Ja se spakiram uvijek u zadnji tren i mislim da će tako biti ovaj put. I uvijek nešto zaboravim, ali imam dvije plesačice koje uvijek su pune svega, tako da se ne treba ništa brinuti. Pa da, ja ću se isto spakirati. Svake godine zapravo na CMC festivalu zaborim kofer tamo, odem kući, koliko bude dobro, ne? Dođem kući, pitan se ko sam ja, šta je ovo, di sam ja, di su moje stvari, di sam ja bio? Ako iko zna di sam bio, nemojte nikom reći. Sudeći prema svemu, u Vodicama nas uz Koloniju očekuje vrhunska zabava, a održano druženje s obožavateljima pokazalo je kako je pred jednom od najpopularnijih hrvatskih grupa Nova era. Neće to biti Sunny Day, već prava zvjezdana noć nad Zagrebom i Šalatom, gdje će odzvanjati melodija upravo ovoga, ali i mnogih drugih hit singlova Nene Belana i njegovih Fumensa. Koncert pod zvijezdama održat će se 9. lipnja. Mi svake godine u Zagrebu priredimo jedan veliki, to je nama u stvari centralni godišnji koncert. Obično je to bilo zadnjih 10 godina, uvijek negdje oko Valentinova, tako taj neki period, ili par puta smo i oko Dana žena. Međutim, nekako ne dosadilo stalno biti u istim prostorima u isto vrijeme, pa smo ove godine odlučili smo izmjestiti taj naš veliki koncert u jedan ljetni prostor, prekrasan, znači to je stadion na Šaladi, gdje ćemo prvi put stvari u karijeri tu održati koncert. Ja do sad nikad tu nisam imao samostalni koncert, pa se baš veselim to nekakvom novom iskustvu. Neno Belan jedan je od najizvođenijih i najnagrađivanijih kantautora domaće scene. Iza njega i Fumensa je već 20 godina postojanja i neprekidnog rada, pa će se to sve odraziti i na ovaj veliki open air koncert. Biće top produkcija, znači zvuk i rasvjeta i stage, biće puno gostiju i muzičara na bini i biće tri glazbena gosta. Na pozornici će mu se pridružiti Džiboni, Opća opasnost i Nikolina Belan, Belanova kćer, a koncert će kao i prijašnje režirati Nina Kleflin, redateljica s kojom je Belan potpisao i nekoliko kazališnih mjuzikala za djecu. I obećavamo jedan minimalno trosatni spektakl,
super zabavu, dobru vibraciju, puno refrema koji će se pjevati, plesati uz njih. Dođite, uvjerite se. Pričaj mi o ljubavi, rijeka snova, dotakni me usnama, oceani ljubavi, sanjaj, ponoćna zvona, stojim na kantunu. Samo su neki od njegovih hitova koji će odjekivati iznad Zagreba 9. lipnja. Dragi gledatelji, ja sam Erno Belan i koristim priliku da vas 9.6. dakle 9. lipnja pozovem na solistički koncert na stadion Šalata sa top produkcijom i sa vrhunskim gostima. Sad smo samo stari prijatelji, kao više nošeni.